Dobrodošli u emisiju Naši u Bundesligi, koju danas u potpunosti posvećujem jednom ukrajinskom klubu, Šahtjoru iz Donjecka. Ovaj klub skoro 8 godina ne nastupa u čuvenoj Donbas areni, već u egzilu. Zbog ruskog agresorskog rata, budućnost kluba iz Donjecka je najneizvjesnija nego ikada prije. Меня зовут Николай Матвієнко, я... Zovem se Mikola Matvijenko, ja sam defanzivac Šahtjora iz Donjecka i reprezentacije Ukrajine. Igram za Šahtjor već 13 godina. Šahtjor Donjeck igra prijateljske utakmice širom Evrope. Dozvoljeno mu je da napusti Ukrajinu i trenira u Turskoj. Dušoj ti hoćeš ostati se i pomoći, pojehati tuda, pomagati svim našim. Galava kak bi govorit što... U svojoj duši želiš da ostaneš tu i pomogneš svom narodu, ali čini se da vam mozak govori da u stvari ne možete učiniti ništa, a jedino što znaš što može pomoći zemlji je igranje fudbala. Trudimo se da se držimo zajedno, ali došli smo ovdje iz jednog razloga da odigramo što više utakmica i skrenemo što više pažnje cijelog svijeta na ono što se sada dešava u našoj zemlji. Kako možda bolje vnjimanje svijeta mira k tomu što proizvodi čas našoj strani. Prva prijateljska utakmica je bila protiv grčkog Olimpijakosa. Na utakmici sa Olimpijakosom smo nosili dresove na kojim su bila ispisana imena napadnutih gradova. To su bili gradovi u kojima su ljudi najviše patili. Šahtjor je odavno otuđen od svog rodnog grada Donjecka, koji je morao napustiti 2014. godine. Cijelo svoje djetinjstvo sam išao na Donbas arenu i bio mi je glavni san da igram na ovom divnom stadionu za Šahtjor iz Donjecka, ali nažalost počeo je rat i mi smo otišli. I sada je cijela Ukrajina vjerovatno ima taj san da će biti mirno nebo nad Ukrajinom, a naše teritorije će biti oslobođeni da možemo mirno da igramo na tom divnom stadionu i da se vratimo u naš grad. Kada je Rusija izvršila invaziju u februaru, Matvijenko je bio u Kijevu. Bio ja, nahodio se doma. Načel spal s semjom i s djetetom i s ženom i bio sam kod kuće, spavao sa porodicom, sa djetetom i ženom, a oko 5 sati čuo sam eksplozije ispod prozora. Ni danas ne možemo vjerovati da se to dogodilo. Veoma je zabrinjavajuće jer ne znate šta da radite. Ništa se mnogo nije promijenilo. Osjećate se praznim jer shvatate da vaš narod pati. Veoma je teško. Očito težilo. Sanjamo o povratku u Ukrajinu. Od uvijek sam sanjao da ću živjeti u Ukrajini i vjerujem da je to još uvijek moguće. Sanjam da će se mir u Ukrajinu vratiti što je prije moguće. Onda će se vratiti fudbal i moćemo da nastavimo ono što smo radili prije. Prodlžati to što je djelali ranč. Neizvjesno je da li će se fudbaleri Šahtjora iz Donjecka ponovo moći vidjeti u punom sastavu. Početkom marta FIFA je dozvolila svim stranim profesionalnim zaposlenim u Rusiji, ali i u Ukrajini, da raskinu ugovore bez prethodne najave i u novoj sezoni pristupe drugom klubu. Šahtjorova budućnost je neizvjesnija nego ikada. Uz nadu da će rat uskoro biti završen, a Šahtjorovi igrači ponovo trenirati i igrati na domaćem terenu, završavam ovo izdanje emisije Naši u Bundesligi. Do narednog susreta, lijep vam pozdrav iz Kelna i ostanite uz sadržaje Deutsche Wellea.